Stranke demokratske akcije općinski odbor Vogošća danas je u Jušaničkoj ulici održao Info 100. Kandidati ove stranke za općinsko vijeće družili su se s građanima dijelivši im promotivni materijal. Mi koristimo ove info stolove kako bismo predstavili predzbornu platformu lokalnih izbora 2016-2020 i kako bismo ujedno predstavili i naše kandidate za općinsko vijeće Vogošća, na čelu naravno sa našim načelnikom sadašnjim, ako Bog da, i budućim gospodinom Edinom Smajićem. U skladu sa našim planom i programom svaki petak održavamo info stolove. Večeras ćemo održati također jedan info 100 zajedno sa predizbornim skupom koji održavamo u mjesnoj zajednici Semizovac. Naš plan i program predviđa održavanje još 8 ovakvih info stolova. Ja ću iskoristiti ovu priliku da pozovem sve Vogošćane, sve naše birače da podrže tim općinskog odbora SDA Vogošća na čelu sa našim načelnikom Edinom Smajićem da obavezno izađu na izbore 2. oktobra i da podrže one koji su dokazali da znaju šta rade i oni koji znaju kako Vogošća može ići dalje naprijed. Kroz neposredan kontakt sa građanima želimo upoznati naše sugrađane sa platformom općinskog odbora stranke demokratske akcije. Ova platforma obuhvata više oblasti kao što su privreda, komunalna djelatnost, boračko, invalidska i socijalna zaštita, ekologija i turizam, prostorno planiranje i građenje. Sve su ovo razlozi zbog kojih trebate dati glas, izaći na izbore 2. oktobra i dati glas kandidatu za načelnika općine gospodinu Smajiću i kandidatima sa liste demokratske akcije. Ukoliko budem i ja vaš izbor za okružite, stavite X ispred broja 19. Mi danas na ovom info stolu predstavljamo kandidate stranke demokratske akcije i kao što se može vidjeti 50% je mladih kandidata na listi. Ono što je mene opredijelilo da se kandidujem na listi je da svojim ogromnim iskustvom, kako 25 godina radu u organu uprave i 8 godina na vijeće, prenosim svoje iskustvo na mlade koji dolaze. Ja obećajem građanima da ću biti njihov servis, ako budem izabran u vijeće, da ću biti njihov servis i da ću biti njihov glas u općinskom vijeću. Pozivam građane općine Vogošća da obavezno 2. oktobra izađu na lokalne izbore i izaberu oni za koje oni misle da će im najbolje predstavljati, a prvenstveno da glasaju za načelnika općine Vogošća Edina Smajića i kandidate na listi stranke demokratske akcije. Info 100 na ovom mjestu u Jušaničkoj ulici održat će se i naredna dva petka od 12 do 15 sati.